Ova životinja živi u gotovo svakoj drugoj hrvatskoj šumi, a vaša djeca je podižu golim rukama. Samo što njezina koža luči neurotoksin. Što se dogodi kad vam dospije na sluznicu? O tome gotovo nitko ne govori. Bok, ovdje je Josip Horvat i ovo je Divlji svijet. Kanal na kojem gledamo prirodu oko nas onako kako je većina ljudi ne poznaje. Danas govorimo o životinji koju u hrvatskim šumama susrećete možda češće nego što mislite. O životinji koja izgleda kao da ju je nacrtalo dijete bojicama. O životinji koja na sebi nosi upozoravajuće boje. Ali većina nas ta upozorenja ignorira. Govorimo o pjegavom daždevnjaku, poznatom i kao šareni daždevnjak, latinski salamandra salamandra. I vjerujte mi, nakon ovog videa gledat ćete ga sasvim drugim očima. Zamislite ovu scenu. Listopad je vikend, jutro nakon kiše. Zrak miriše na mokru zemlju i palo lišće. Krenuli ste s obitelji u gljive, negdje u šumu na Velebitu, u Gorskom kotaru. Ili možda samo u onaj komadić šume iza grada kamo idete šetati psa. Hodate stazom, pod nogama vam škripucka blato, posvuda oko vas kapi na lišću, paučina prekrivena rosom. I onda to ugledate na stazi, točno usred utabane šumske stazice leži malo črno stvorenje s jasno žutim mrljama. Ne kreće se nekom brzinom, prije polako, dostojanstveno, kao da mu uopće ne smeta što oko njega prolaze ljudi. Vaše dijete otrči, čučne i podigne ga. Drži ga u dlanovima, pokazuje vam ga i kaže: vidi, mama, kako je lijep. A vi se nasmiješite, jer doista je lijep. Možda ga fotografirate za Instagram, možda ga pažljivo vratite na tlo i nastavite dalje. Ovo se u hrvatskim šumama događa 1000 puta svake jeseni, a većina ljudi nema pojma da životinja koju je upravo njihovo dijete držalo golim rukama aktivno izlučuje otrov iz svoje kože. Ne govorimo o nekakvoj blagoj iritaciji. Ne govorimo o alergijskoj reakciji. Govorim o pravim neurotoksičnim alkaloidima koji mogu paralizirati živčani sustav predatora. A sad se zapitajte, koliko je od vas to znalo? Koliko je od vas ikad čulo da je onaj spori, prijateljski nastrojeni vodozemac kojeg ste kao djeca sami podizali sa zemlje zapravo otrovan? Krenimo redom, od početka. Znanstveno i bez nepotrebne panike, ali i bez nepotrebnog banaliziranja. Tko je zapravo pjegavi daždevnjak, najveći je kopneni repati vodozemac srednje i jugoistočne Europe. Odrasla jedinka doraste do 20, ponekad i 25 cm, a iznimno su zabilježeni primjerci duži od 30 cm. Tijelo mu je sjajno, glatko, prekriveno crnom kožom s izraženim žutim ili narančastim mrljama. Taj uzorak nije slučajan, nije nikakva dekoracija. U prirodi se to naziva aposematsko obojenje, odnosno upozoravajuća boja. To je vizualni signal koji svakom potencijalnom predatoru šalje jasnu poruku: ne diraj me, nije ti se isplatilo. I sad dolazimo do srži priče, do razloga zašto je ta upozoravajuća boja opravdana. Koža pjegavog daždevnjaka sadrži specijalizirane žlijezde koje proizvode mješavinu otrovnih alkaloida. Dva glavna, o kojima se u stručnoj literaturi najviše govori, jesu samandarin i samandaridin. Te tvari pripadaju skupini steroidnih alkaloida, a njihov je učinak na živčani sustav relativno dobro istražen. Samandarin djeluje kao neurotoksin. Kad dospije u organizam predatora, tipično preko sluznice usne šupljine, ako ga pokuša pojesti, napada središnji živčani sustav. Izaziva grčeve, narušava koordinaciju pokreta, a u većim dozama može dovesti do paralize dišnih mišića. Za malog sisavca, recimo rovku ili miša, kontakt sa samandarinom može biti smrtonosan. Za većeg predatora, recimo lisicu ili kunu, to je u najmanju ruku iznimno neugodno iskustvo koje pamti cijeli život. I upravo je to smisao cijelog sustava. Daždevnjak, naime, svoj otrov ne koristi za napad. Nema otrovne zube, nema žalac, nema nikakav mehanizam kojim bi otrov aktivno ubrizgavao u plijen ili u neprijatelja. Njegov je obrambeni sustav pasivan. Žlijezde u koži neprestano izlučuju otrovnu sekreciju, u pojačanoj mjeri onda kad je daždevnjak pod stresom, kad ga nešto steže, kad osjeti pritisak na tijelo. Kad ga predator zgrabi u čeljust, prvo što osjeti je zgorak, žareći okus. Većina životinja ga odmah ispljune, a one koje to ne učine, plate to grčevima i jakom mučninom. S evolucijskog gledišta to je genijalna strategija. Daždevnjak je spor, ne može pobjeći. Ne mora se braniti silom i ne mora. Njegov otrov i upozoravajuća boja jamče da će ga većina predatora jednostavno ostaviti na miru. A oni koji ga prvi put probaju, zapamtit će tu žuto-crnu kombinaciju i idući je put izbjeći. To je udžbenički primjer takozvane aposematske signalizacije i mimkrije u jednom paketu. A što s čovjekom? Što se dogodi kad golom rukom dotaknete pjegavog daždevnjaka? Ovdje treba biti precizan i pošten, jer na internetu ćete naći dvije krajnosti. Jedna kaže da je daždevnjak potpuno bezopasan i da ga mirno možete milovati.
Druga kaže da je smrtonosno opasan i da biste trebali zvat hitnu ako ste ga dotaknuli. Istina je kao i obično negdje u sredini. Ako daždevnjaka dotaknete suhom, neoštećenom košom ruke, u velikoj većini slučajeva neće vam se dogoditi ništa. Koncentracija toksina na površini njegova tijela preniska je da bi prodrla kroz neoštećenu ljudsku kožu u količini koja bi imala sistemski učinak. Možda osjetite blago trnce, možda ni to. No problem nastaje u trenutku kad nakon kontakta s daždevnjakom rukom dotaknete oči, nos ili usta. Sluznice su naime mnogo propusnije od kože, pa toksin kroz njih može prodrijeti u organizam. Kad samandarin dospije na sluznicu oka, izaziva jako pečenje, crvenilo, suzenje, a u nekim slučajevima i privremenu upalu spojnice. Ako dospije u usta, može izazvati utrnulost jezika i usana, mučninu, a u ekstremnim slučajevima i povraćanje. Postoje zabilježeni slučajevi kad su ljudi nakon rukovanja daždevnjakom protrljali oči i idućih nekoliko sati proveli s bolnom upalom koja je zahtijevala ispiranje i liječničku intervenciju. A sad zamislite da se to dogodi trogodišnjem djetetu koje je daždevnjaka podiglo, možda ga čak i lizalo, kako mala djeca rade sa svime što nađu, pa zatim protrljalo oči. Za odraslu osobu kontakt s daždevnjakom neugodnost je koju riješi temeljito pranje ruku. Za malo dijete to može biti traumatično iskustvo praćeno satima pečenja u očima i plaćem. I to je razlog zašto o ovome govorim. Ne da bi širio paniku, nego da biste znali što učiniti, a čega se kloniti. Pravilo je jednostavno. Promatrajte daždevnjaka, fotografirajte ga, divite mu se, ali ga ne podižite. A ako ga ipak uzmete u ruku, recimo da biste ga premjestili s ceste gdje bi ga moglo pregaziti auto, nakon toga temeljito operite ruk sapunom i vodom i ne dirajte lice. To je sve. Nikakva dramatična prva pomoć, nikakav protuotrov, nikakva hitna pomoć, samo zdrav razum i osnovna higijena. A što s psima? Spomenuo sam djecu, pa razgovarajmo i o drugom članu obitelji koji je ugroženiji nego što bi većina vlasnika očekivala. O psima. Psi su znatiželjne životinje. Kad na šetnji šumom naiđu na sporo, čudno izgledajuće stvorenje, njihov je prvi instinkt približiti se, onjušiti ga, a često ga i lizati ili zgrabiti u gubicu. I upravo tada se samandarinski obrambeni sustav daždevnjaka aktivira u punom kapacitetu. Postoje zabilježeni veterinarski slučajevi u kojima je pas lizao ili zagrizao pjegavog daždevnjaka, te potom pokazivao simptome trovanja, pojačano slinjenje, vidljiv nemir, drhtanje mišića, dezorijentaciju, a u nekim slučajevima i povraćanje. Većina se pasa oporavi unutar nekoliko sati bez trajnih posljedica, ali kod manjih pasmina ili štenaca doza toksina može biti relativno veća u odnosu na njihovu tjelesnu masu. Veterinari savjetuju da, ako znate ili sumnjate da je vaš pas došao u kontakt s daždevnjakom, mu odmah isperete usta čistom vodom i pomno ga pratite. Ako se simptomi pogoršaju ili se ne povlače, potrebno je potražiti veterinarsku pomoć. A sad zamislite koliko pasa svake jeseni u šumi naiđe na daždevnjaka i koliko tih slučajeva uopće ne dospije kod veterinara jer vlasnik i ne sluti što se dogodilo. Pas drhti slini, vlasnik misli da je pojeo neku gljivu. A organizam psa u međuvremenu sam riješi problem u roku od nekoliko sati. Statistike o tome jednostavno ne postoje jer se većina kontakata dogodi bez ljudskog znanja. Dobro, sad imamo iza sebe činjenice o otrovu i rizicima. Ali priča pjegavog daždevnjaka mnogo je starija i mnogo čudnija od moderne toksikologije. Vatra koja ne peče. Mitovi i praznovjerja, pogledajmo povijest, svijet mitova i praznovjerja koji ovu životinju prate tisućama godina. Jedno od najstarijih i najraširenijih praznovjerja o daždevnjaku jest da preživljava vatru, da može proći kroz plamen, a da mu ne naudi. To je uvjerenje staro najmanje 2500 godina. Nalazimo ga kod Aristotela, kod Plinija starijeg, u srednjovjekovnim bestijarijima, u srednjovjekovnim bestijarijima i u renesansnim alkemijskim tekstovima. Salamander je bio simbol vatre, elementarni duh plamena, biće koje u vatri živi i vatrom se hrani. Odakle to? Praznovjerje. Objašnjenje je zapravo prilično jednostavno. Pjegavi daždevnjaci često se skrivaju u vlažnom truležnom drvu, u šupljim panjevima, ispod kore palih stabala. Kad je srednjovjekovni seljanin donio drva iz šume i bacio ih na vatru, znalo se dogoditi da iz zapaljenog ćepanice istrči daždevnjak koji se u njemu skrivao. Za čovjeka koji nije razumio biologiju, izgledalo je kao da se životinja rodila iz plamena. Tako je nastao mit. U alkemiji je salamander postao simbol kamena mudraca, transformacije i besmrtnosti. U heraldici se pojavljivao na grbovima, često prikazan usred plamena. Francuski kralj Franjo I imao je salamandra kao svoj osobni simbol, s geslom koje se otprilike može prevesti kao hranim se njome i gasim je.
što je trebalo simbolizirati njegovu sposobnost da preživi svaku nedaću. U hrvatskim je krajevima daždevnjak imao pomalo drugačiji glas. U nekim se dijelovima Lajk, Gorskog kotara i Istre vjerovalo da susret s daždevnjakom donosi nesreću. Govorilo se da tamo gdje se pojavi daždevnjak u kuću dolazi bolest. Druga su ga praznovjerja povezivala s vraćanjem, tamnom magijom i trovanjem. Kad shvatite da njegova koža doista sadrži otrov, postaje jasno zašto su ga ljudi doživljavali kao nešto opasno i nadprirodno. Srednjovjekovni recepti, ili barem ono što se za recepte izdavalo, sadržavali su daždevnjaka kao sastojak najrazličitih napitaka. Neki su navodno liječili, drugi su navodno ubijali. Sušeni daždevnjak, prah od daždevnjaka, ulje od daždevnjaka, sve se to pojavljuje u povijesnim tekstovima od 14 do 17 stoljeća. Naravno, nijedan od tih recepata nije djelovao onako kako je obećavao, ali sama činjenica da se daždevnjak u njima toliko često pojavljuje pokazuje koliko je duboko ta životinja bila ukorijenjena u narodnoj svijesti. Jedno od najbizarnijih praznovjerja tvrdilo je da će, ako daždevnjaka bacite u mlijeko, mlijeko se pokvariti, a krava koja ga je dala razboljet se. Drugo je tvrdilo da, ako daždevnjaka zakopate pod pragom kuće, on štiti zgradu od požara. Što je čudna kombinacija straha i poštovanja u jednom te istom gestu. A postojalo je i uvjerenje da daždevnjak svojim tijelom može ugasiti vatru, jer je toliko hladan i vlažan da plamen jednostavno zamre. Plinije Stariji u svom dijelu Historia Naturalis piše da je salamandar toliko hladan da može ugasiti vatru samim dodirom. Naravno, to nije istina, ali zamislite svijet bez interneta, bez enciklopedije, u kojem vaše znanje o prirodi dolazi iz djedovih priča i župnikovih propovjedi. U takvom svijetu daždevnjak u vatri ima savršenog smisla. I znate što je fascinantno? To je praznovjerje preživjelo nevjerojatno dugo. Još u 19. stoljeću, u doba kad je Darwin objavio postanak vrsta i kad su kemija i biologija odavno znali što je daždevnjak, u narodnim zapisima s hrvatskog sela i dalje nalazite spomene da salamandar u vatri ne izgori. Snaga mita jača je od snage činjenice i to vrijedi i danas, ali dosta povijesti. Vratimo se u sadašnjost. Gdje u Hrvatskoj živi pjegavi daždevnjak, gdje točno u Hrvatskoj obitava pjegavi daždevnjak i koliko je vjerojatno da ćete na njega naići? Ovdje bi vas mogao iznenaditi. Pjegavi daždevnjak nije nikakva rijetkost. Njegov areal rasprostranjenosti pokriva velik dio kontinentalne i gorske Hrvatske, s izuzetkom najsuših i najnižih mediteranskih suhih područja. Naći ćete ga u Gorskom kotaru, na Velebitu u Žumberku, na Papuku i Psunju u Slavoniji, u Medvednici i Samoborskom gorju. Na Učki i u Čičariji u Istri, u Risnjaku, u Zumberačkom gorju u Lici. Ali pažnja, ne radi se samo o planinama i udaljenim šumama. Pjegavi daždevnjak živi i u listopadnim i mješovitim šumama u blizini sasvim običnih gradova i sela, na mjestima gdje ga većina ljudi uopće ne bi očekivala. Ključ njegove rasprostranjenosti nije nadmorska visina niti udaljenost od civilizacije. Ključ je vlaga. Daždevnjaku je potrebno vlažno okruženje, po mogućnosti listopadna ili mješovita šuma, s dovoljno palog drveta, kamenja, trulog lišća i blizinom vodotoka. Treba mu mali potok ili izvor gdje ženka rađa ličinke, jer za razliku od većine vodozemaca, daždevnjak ne polaže jajašća u vodu. Ženka rađa žive ličinke izravno u plitku, čistu, hladnu tekuću vodu. To je samo po sebi fascinantna prilagodba koja ga razlikuje od žaba i vodenjaka. Daždevnjak je noćno stvorenje. Preko dana se skriva ispod kamenja, ispod trupaca, u rupama glodavaca, u pukotinama stijena, ukratko, bilo gdje je tamno i vlažno. Van izlazi u sumrak ili nakon kiše. I upravo je taj drugi uvjet razlog zašto ga ljudi najčešće susreću u jesen i proljeće, u razdobljima kiše, kad se nakon pljuska uputi iz skrovišta i polako gmiže po šumskim stazama. Tada je najuočljiviji, tada ga sretnete na stazi, na cesti, u vrtu, na rubu šume. I ovdje dolazimo do jedne važne točke. Pjegavi daždevnjak u Hrvatskoj je strogo zaštićena vrsta. Zaštićen je Zakonom o zaštiti prirode te Pravilnikom o strogo zaštićenim vrstama, što znači da je zabranjeno daždevnjaka hvatati, držati, premještati, prodavati, kupovati i naravno ubijati. Zabranjeno je i namjerno uznemiravanje te oštećivanje njegova staništa. Što to znači u praksi? Ako pronađete daždevnjaka na cesti i želite ga premjestiti na sigurno, formalno se krećete na rubu zakona. Zakon to strogo gledano zabranjuje, ali u praksi se to smatra spasilačkom radnjom ako životinji prijeti. Recimo, automobil koji prolazi. No svakako ne smijete daždevnjaka odnijeti kući, staviti ga u terarij i držati kao kućnog ljubimca. Za neovlašteno držanje strogo zaštićene vrste u Hrvatskoj prijeti novčana kazna,
i to ne mala. Prema Zakonu o zaštiti prirode, za fizičku osobu kazne se kreću otprilike od 900 do 4000 eura, a za pravnu osobu mogu doseći i do otprilike 26.000 eura, ovisno o težini prekršaja. Pa ipak to se događa. Na internetskim forumima i društvenim mrežama naći ćete objave ljudi koji su donijeli daždevnjaka iz šume, stavili ga u kutiju s vlažnim mahovinom i pitaju čime ga hraniti. Većina njih nema pojma da krši zakon. Nemaju pojma ni da daždevnjak u zatočeništvu, bez pravih uvjeta, prave temperature, prave vlage i prave hrane, vrlo brzo propada i ugiba. Daždevnjak nije životinja koja pripada u vaš dnevni boravak. Pripada šumi, onoj vlažnoj stazici pod onim okrenutim kamenom. I jedini pravi način da u njemu uživate jest promatrati ga tamo gdje živi i pustiti ga na miru. Usput, ako vam se ovaj sadržaj sviđa, ako želite znati više o životinjama koje žive tik oko vas, o životinjama koje susrećete, a o kojima gotovo ništa ne znate, pretplatite se na kanal Divlji svijet i uključite zvonce da vam ne promakne ni jedan sljedeći video. Mi ovdje pokušavamo gledati na hrvatsku prirodu drugačije, temeljito, znanstveno, ali istovremeno razumljivo i zanimljivo. A vaše pretplate i lajkovi u tome pomažu više nego što mislite. Idemo dalje. Razmnožavanje i životni ciklus, rekli smo gdje daždevnjak živi. Rekli smo da je zaštićen. Ali pogledajmo sad nešto što većina ljudi o daždevnjaku ne zna. Ali pogledajmo sad smart daždevnjaku ne zna. A što je, po mom mišljenju, jedna od najfascinantnijih stvari njegovo razmnožavanje i životni ciklus. Pjegavi daždevnjak doživljava razmjerno visoku starost. U prirodi obično živi 10 do 20 godina. U zatočeništvu su zabilježeni slučajevi daždevnjaka koji su doživjeli i preko 30 godina. Neki autori navode i dob preko 40 godina. Iako te podatke treba uzeti s rezervom, no i tako je riječ o iznimno dugom životu za vodozemca. Za usporedbu, obična žaba u prirodi živi 5 do 8 godina. Ženka daždevnjaka nosi embrije u svom tijelu razmjerno dugo, tipično oko 10 do 12 mjeseci, ovisno o klimatskim uvjetima. Kad dođe vrijeme poroda, potraži plitak, čist potok s hladnom vodom i u njega rodi žive ličinke. Njih može biti od 20 do 70, ponekad i više. Ličinke imaju vanjske škrge, izgledaju pomalo kao mali vodenjaci i u vodi provedu nekoliko mjeseci prije nego prođu metamorfozu i pretvore se u kopneni oblik. Zatim napuštaju vodu i počinju živjeti na kopnu, skrivene pod kamenjem i drvetom, gdje provode većinu svog života. Zanimljivo je da su daždevnjaci vjerni svom teritoriju. Odrasla jedinka nastanjuje razmjerno mali kućni areal, često samo nekoliko desetaka kvadratnih metara i vraća se na ista mjesta godinu za godinom. Poznat su slučajevi u kojima su daždevnjaci koristili isto skrovište pod istim kamenom 10 i više godina za redom. Ta vjernost mjestu jedan je od razloga zašto je toliko važno štititi ne samo samog daždevnjaka, nego i njegovo stanište. Ako posjećate šumu, uklonite palo drvo, zatrpate potok ili isušite vlažno područje, ne uništavate samo okoliš, uništavate dom konkretnih jedinki koje su ondje živjele desetljećima. I ovdje bih rekao nešto osobno. Kad sam se udubio u ovu temu, shvatio sam koliko zapravo malo znam o daždevnjaku, iako sam ga kao klinac redovito susretao u šumi. Znao sam da je crnožut, znao sam da je spor, znao sam da živi u šumi, ali nisam slutio da je otrovan. Nisam slutio da doživljava desetljeća. Nisam slutio da rađa žive ličinke, a ponajviše nisam slutio da je životinja, koju sam kao dijete uzimao u ruku, jedan od najstarijih i najprimitivnijih živućih vodozemaca u Europi. Rod salamandra postoji u fosilnom zapisu desecima milijuna godina. Ova je životinja hodala zemljom prije nego što su postojali moderni sisavci, a sada leži na stazi u šumi iza vašeg grada, dok vi umalo prelazite preko nje, ne sluteći kakav nevjerojatan komad evolucije imate pod nogama. Otrov kao lijek budućnosti. Vratimo se otrovu, jer postoji još jedna dimenzija o kojoj nismo govorili, a koja je znanstvena. Samandarin i drugi alkaloidi, koje daždevnjak proizvodi, nisu samo obrambene tvari. Za modernu znanost to su potencijalno vrijedne molekule. Potencijalno vrijedne molekule. Istraživanje alkaloida iz vodozemaca jedan je od fascinantnih pravaca suvremene farmakologije i biokemije. Znanstvenici te tvari proučavaju kao potencijalne modele za razvoj novih lijekova, prije svega u području analgetika, dakle lijekova protiv boli, i u području neurologije. Zašto? Zato što samandarin ima jedinstven mehanizam djelovanja na živčani sustav. Djeluje s određenim receptorima u staničnim membranama na način koji se razlikuje od većine poznatih lijekova. A za farmaceutska istraživanja svaki je novi mehanizam djelovanja vrijedan, jer otvara vrata razvoju lijekova koji bi mogli djelovati tamo gdje postojeći lijekovi ne uspijevaju. Ovo nije znanstvena fantastika, ovo se doista događa.
Istraživački timovi na učilištima diljem Europa i svijeta proučavaju alkaloide iz vodozemaca, uključujući samandarin, i istražuju njihov potencijal. Naravno, put od laboratorijskog istraživanja do gotovog lijeka dug je i traje godinama, ponekad i desetljećima. Ali sama činjenica da životinja koja živi u vašoj obližnjoj šumi proizvodi tvari koje bi jednog dana mogle pomoći ljudima s kroničnom boli ili neurološkim bolestima, to je nešto o čemu vrijedi razmisliti. To je podsjetnik da bioraznolikost nije samo apstraktan pojam iz udžbenika ekologije. To je stvarna vrijednost mjerljiva u molekulama, genima i potencijalnim lijekovima. Kako je daždevnjaku danas u Hrvatskoj A, sad si postavimo pitanje na koje bi trebao znati odgovor svatko tko ide u hrvatsku šumu. Kako je zapravo daždevnjaku u Hrvatskoj? Raste li njegova populacija ili opada? Odgovor nije potpuno jednostavan, jer ovisi o tome kamo gledate. Općenito, pjegavi daždevnjak u Hrvatskoj je i dalje razmjerno čest vodozemac u usporedbi s nekim drugim ugroženim vrstama, poput velikog vodenjaka ili žutotrbeunke, kojima je stanje znatno lošije. Ali to ne znači da nema problema. Glavne prijetnje daždevnjaku jesu gubitak staništa, fragmentacija krajolika i klimatske promjene. Kad se posječe šuma, kad se potok regulira ili kanalizira, kad se isuši vlažna površina, daždevnjak gubi okoliš u kojem živi i razmnožava se. A budući da je vjeran svom teritoriju i nema sklonost migriranju na velike udaljenosti, ne može jednostavno otići drugdje i pronaći novu šumu. Vezan je za to konkretno mjesto, taj konkretan potok, tu konkretnu padinu. Drugi je problem cestovni promet. Daždevnjaci je problem cestovni promet. Daždevnjaci migriraju na kratke udaljenosti, ponajviše u proljeće i jesen, kad se premještaju između ljetnih skloništa i zimovališta, ili između kopnenih staništa i vodotoka gdje rađaju ličinke. Ako njihovom migracijskom putu prolazi cesta, prijeti masovno stradavanje pod kotačima. Na nekoliko lokacija u Hrvatskoj to se doista i događa. Na pojedinim su mjestima zato izgrađeni posebni podvozi za vodozemce, ili se u kritičnim razdobljima postavljaju privremene ograde koje daždevnjacima i žabama onemogućuju izlazak na kolnik. A tu je i jedan relativno nov i vrlo zabrinjavajući problem, gljivična infekcija uzrokovana patogenom Batrachohytrium salamandrivorans, skraćeno PSAL. Ova hitridijska gljiva, srodna zloglasnoj Batrachohytrium dendrobatidis, koja diljem svijeta desetkuje populacije žaba, specijalizirana je za repate vodozemce, odnosno vodenjake i daždevnjake. U Europi je prvi put identificirana oko 2013 godine u Belgiji i Nizozemskoj, gdje je izazvala katastrofalan pad populacija običnog vodenjaka. Za pjegavog daždevnjaka bisal predstavlja potencijalno razornu prijetnju. Gljiva napada kožu vodozemca, narušava njezinu funkciju i vodi brzoj smrti. U nekim je belgijskim i nizozemskim populacijama izazvala pad broja jedinki od preko 90% u samo nekoliko godina. U Hrvatskoj PSAL zasad nije potvrđen, ali stručnjaci upozoravaju da je samo pitanje vremena kad će stići i ovamo. Vjerojatno preko trgovine egzotičnim vodozemcima ili prirodnom migracijom. To je zastrašujuća pomisao. Zamislite da patogen sposoban istrijebiti nite posto populacije stigne u šume gdje daždevnjaci žive u izoliranim, malim skupinama. Nemaju kamo pobjeći, nemaju genetsku raznolikost koja bi nekim jedinkama omogućila preživljavanje. To je poput kuge protiv koje ne postoji obrana. Znanstvene institucije u Hrvatskoj, uključujući Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti i nekoliko sveučilišta, na ovaj problem upozoravaju i pripremaju programe praćenja. No prevencija je izrazito teška jer se spore gljive šire vodom, tlom i na tijelima životinja. Jedan od razloga zašto je toliko važno ne uzimati daždevnjaka u ruku nije samo zaštita vas, nego i zaštita daždevnjaka. Vaše cipele, vaše ruke, vaš pas, sve su to potencijalni prijenosnici patogena protiv kojih daždevnjak nema nikakvu obranu. Ali da ne budem samo mračan i negativan, pogledajmo i svjetlu stranu. Jer unatoč svim prijetnjama, pjegavi daždevnjak primjer je vrste koja u Hrvatskoj i dalje opstaje i na mnogim mjestima uspijeva, a to zahvaljujući kombinaciji zakonske zaštite, prirodne otpornosti i činjenice da je njegovo stanište, vlažna listopadna šuma, u Hrvatskoj i dalje prisutno na velikim površinama. Posljednjih se godina povrh toga povećava svijest javnosti o vodozemcima i njihovoj zaštiti. Udruge poput Hrvatskog društva za zaštitu ptica i prirode te lokalne udruge svake godine organiziraju akcije prenošenja žaba i daždevnjaka preko cesta u razdoblju proljetne migracije. Volonteri postavljaju ograde, skupljaju vodozemce s kolnika i prenose ih na drugu stranu. Taj jednostavan, ali mukotrpan posao svake godine spasi tisuće života.
I to je nešto što me u cijeloj priči o pjegavom daždevnjaka re. Da je riječ o životinji čiji o pjegavom daždevnjaku najviše dira. Da je riječ o životinji koja je istovremeno otrovna i ranjiva, koja na sebi nosi upozoravajuće boje, ali sama treba našu zaštitu, koja je preživjela desetke milijuna godina evolucije, preživjela ledeno doba, preživjela srednji vijek i industrijsku revoluciju, a sada se suočava s prijetnjama koje smo stvorili mi. Od krčenja šuma preko klimatskih promjena do invazivnih patogena. I znate što me u tome najviše fascinira? Da se sve ovo što me u tome najviše fascinira, cijeli taj kompleks ekologije, evolucije, kemije, povijesti i zaštite prirode odvija u šumi iza vaše kuće. Ne morate letjeti u Amazoniju, ne morate roniti kod grebena u Australiji, ne morate putovati u Afriku. Dovoljno je izaći iz grada, proći vlažnom stazicom nakon kiše i pogledati dolje. I naći ćete tamo životinju jednako fascinantnu kao bilo koje tropsko stvorenje o kojem BBC snima dokumentarce. Samo o njoj nitko ne govori jer je mala, tiha i spora. A to je pogreška jer ta priča zaslužuje da se ispriča. Kako izgleda daždevnjak izbliza, vratimo se na trenutak izgledu daždevnjaka, jer sam to dosad opisao samo letimično, a taj aspekt zaslužuje više pažnje. Obojenje pjegavog daždevnjaka jedno je od najprepoznatljivih obilježja hrvatske faune. Osnovna je boja duboko crna, sjajna, gotovo kao da je lakirana. Na toj crnoj podlozi nalaze se nepravilne mrlje koje mogu biti jasno žute, narančasto žute, a rijetko i narančaste. Svaki daždevnjak ima jedinstven uzorak. Nikoja dva nisu ista. Moglo bi se reći da su te mrlje nešto poput otisaka prstiju kod ljudi. U nekim populacijama prevladavaju velike, izražene žute mrlje koje pokrivaju znatan dio tijela. U drugima su mrlje manje, izoliranije, raspršene po leđima i bokovima. Postoje posve crne forme, takozvane melanističke, iako su u Hrvatskoj rijetke. A postoje i populacije u kojima žuta toliko dominira da daždevnjak izgleda više žut s crnim prugama nego obratno. Ta varijabilnost obojenja ima genetsku osnovu i povezana je s izoliranošću pojedinih populacija. Daždevnjaci u jednoj dolini mogu izgledati znatno drugačije od daždevnjaka u dolini udaljenoj svega nekoliko kilometara, jer između njih nema genskog protoka. Ta genetska struktura populacija predmet je istraživanja koje je u tijeku i pomaže znanstvenicima razumjeti kako se vrste razvijaju i prilagođavaju lokalnim uvjetima. Usput, ako ste ikad vidjeli daždevnjaka u šumi, sigurno vam je palo na pamet zašto je tako spor. Zašto jednostavno ne pobjegne kad ugleda čovjeka ili psa? Odgovor je jednostavan i lijep u svojoj logici. Daždevnjak ne mora bježati. Njegov otrov i njegovo upozoravajuće obojenje njegova su zaštita. Svaka životinja u prirodi ulaže energiju ili u bijeg ili u obranu. Daždevnjak je uložio u obranu, u kemijsko oružje i vizualno upozorenje. Zato si može priuštiti da bude spor. Zato si može priuštiti da sjedi usred staze i ne boji se. U njegovu je svijetu sporost strategija, a ne slabost. I to je lekcija koju bih iz cijele ove epizode ponio kao osobni zaključak. U prirodi ne postoji ništa suvišno. Svaka osobina, svaka boja, svaka kemijska tvar ima svoj razlog. Daždevnjakova sporost, njegov otrov, njegovo obojenje, njegova vjernost jednom mjestu, sve to zajedno čini savršeno povezan sustav koji funkcionira desetke milijuna godina. A mi ljudi, koji smo na ovom planetu tek dijelić tog vremena, skloni smo u taj sustav zadirati ne razumijevajući ga. Što učiniti kad sretnete daždevnjaka, ali vratimo se praktičnim stvarima. Što učiniti kad sretnete daždevnjaka? Sažeo bih to u nekoliko jednostavnih pravila. Prvo, promatrajte ga, ali ga ne dirajte. Ako želite fotografirati, slobodno, ali ga ne dotičite. Drugo, ako leži na cesti gdje mu prijeti da ga pregazi automobil i odlučite ga premjestiti. Navucite na ruku plastičnu vrećicu ili upotrijebite veći list kako biste sveli izravan dodir s njegovom kožom na minimum. Premjestite ga na najbliže sigurno mjesto izvan ceste, u travu, prema šumi, nedaleko od mjesta gdje ste ga pronašli. Treće, nakon svakog kontakta temeljito operite ruke sapunom i ne dirajte lice. Četvrto, objasnite djeci da je daždevnjak lijepa, ali otrovna životinja i da ga ne smiju podizati. Peto, u područjima gdje se daždevnjaci pojavljuju, osobito u jesen nakon kiše, držite psa na povodcu. I još nešto što bi rado spomenuo. Ako imate vrt na rubu šume i daždevnjaci vam povremeno zalutaju onamo, shvatite to kao privilegiju, a ne kao problem. Njihova prisutnost znači da živite u području sa zdravim ekosustavom, s čistom vodom, s vlažnom šumom, s funkcionalnim staništem. Daždevnjak u vašem vrtu pokazatelj je kvalitete okoliša u kojem živite. To je kao da vam priroda daje ocjenu i govori: ovdje je sve u redu. Ličinke o kojima gotovo nitko ne zna recimo još nešto o ličinkama daždevnjaka, jer su i one fascinantne, a većina ih ljudi nikad nije vidjela.
Ličinke pjegavog daždevnjaka žive u vodi u čistim, hladnim, obično zasjenjenim potocima s kamenitim dnom. Uglavnom su tamne, s vanjskim škrgama koje strše sa strane glave poput sitnih grančica. Hrane se sitnim vodenim beskralježnjacima, ličinkama kukaca, sitnim rakušcima. U vodi provedu nekoliko mjeseci, a točno vrijeme ovisi o temperaturi vode i dostupnosti hrane. Kad završe metamorfozu, izgube škrge, tijelo im poprimi karakterističan crno-žuti uzorak i izlaze na kopno gdje provode ostatak života. Kvaliteta vode u potocima ključna je za opstanak populacije daždevnjaka. Onečišćenje, zakiseljavanje ili presušivanje vodotoka može uništiti čitav naraštaj ličinki. A budući da se daždevnjaci razmnožavaju razmjerno sporo i dožive visoku starost, gubitak jedne generacije ličinki može imati dugoročne posljedice za cijelu populaciju. To je razlog zašto zaštita vodotoka nije samo pitanje kvalitete pitke vode za ljude, nego i pitanje opstanka vrsta koje o tim vodotocima ovise. Paradoks pjegavog daždevnjaka. To me dovodi do posljednje misli kojom bi danas želio zaključiti, do paradoksa pjegavog daždevnjaka. S jedne strane imamo životinju koja je otrovna, koja proizvodi neurotoksine, koja može izazvati neugodnosti ljudima i njihovim ljubimcima. S druge strane imamo koja je prekrasna, ekološki vrijedna, znanstveno fascinantna i koja sama treba našu zaštitu više nego ikad u povijesti. Daždevnjak je otrovan, ali nije opasan ako s njim postupate s poštovanjem. Ugrožen je, ali nije bespomoćan ako mu ostavite njegovo prirodno stanište. Star je koliko i dinosauri, ali se suočava s prijetnjama starim tek nekoliko desetljeća. I u tome je paradoks. Životinja koja je preživjela milijune godina mogla bi nestati unutar nekoliko naraštaja zbog ceste koja prolazi njezinom šumom, zbog gljive koju smo ovamo unijeli trgovinom egzotičnim životinjama ili zbog potoka koji je netko kanalizirao jer je smetao gradnji. Životinja čiji bi otrov jednog me badle or šer kare. Životinji otrov jednog dana mogao pomoći u razvoju novih lijekova mogla bi nestati prije nego što je stignemo istražiti. I zato je važno govoriti o njoj. Zato je važno da znate tko je zapravo daždevnjak. Ne da biste ga se bojali, nego da biste ga poštovali. Ne da biste ga mrzili, nego da biste razumjeli zašto je njegova prisutnost u šumi iza vaše kuće rijetka i vrijedna. Svake godine, kad dođe jesen i kad nakon kiše izađete u šumu, pogledajte pod noge. A kad ugledate to malo crno-žuto stvorenje, kako polako korača mokrom stazom, sjetite se ovog videa. Sjetite se da je ono što gledate jedna od najstarijih živućih životinja u Europi. Životinja s otrovnom kožom i srcem iz druge geološke ere. Životinja koja je ovdje bila prije nas i nadam se, bit će još dugo nakon nas. I ako vam se ovaj video učinio zanimljivim, ako ste saznali nešto novo, podijelite ga s nekim tko ide u šumu. S obitelji, s prijateljima, sa svakim tko bi trebao znati da životinja na stazi nije samo lijepa dekoracija prirode, nego živi organizam s nevjerojatnom pričom i otrovom u koži. Ovdje je bio Josip Horvat, ovo je bio Divlji svijet i vidimo se u sljedećem videu.